Jezik tišine, informativni program na znakovnom jeziku. Jezik tišine, emisija za osobe oštećenog sluha. Srdačno vas pozdravljamo, dragi naši gledatelji. Ponovo smo zajedno u emisiji Jezik tišine. I ovoga puta pripremili smo zanimljive priloge i priče. Potrudili smo se i pripremili male savjete. Bili smo u posjeti kod onih koji svojim radom i aktivnostima zaslužuju pažnju. Pa krenimo redom. Događanjima između dvije nedjelje. Prigodom i okupljanjem na Hasinom vrhu na Grmoško-Srbinskom platovu obilježena je 23. godišnjica februarske ofanzive, jedne od najtežih ofanziva agresora, koja je počela 6. februara i trajala do kraja marta 1994. godine. Cilj agresora bio je ući u kanjon Une, uništiti hidroelektranu Kostela i presjeći komunikaciju Bihać-Cazin. Podršku agresoru davala je Narodna odbrana, takozvana autonomna pokrajina Zapadna Bosna, iako je predsjedništvo Bosne i Hercegovine tada donijelo aboliciju za sve njene pripadnike. U tom jednom od najtežih perioda odbrane i uopće života na Bihaćkom okrugu pripremana je i akcija Tiger Sloboda 94, koja će epilog dobiti nakon 5 mjeseci. U Bosanskom Petrovcu sastali su se načelnici općina i gradonačelnici koji su mandate osvojili kao nezavisni kandidati. Razgovaralo se o međusobnoj saradnji i umrežavanju nezavisnih načelnika i gradonačelnika s ciljem efikasnijeg rada lokalnih zajednica. Potpisana je i deklaracija o političkom djelovanju kojem se nudi alternativa za trenutno stanje u zemlji, za koje je kazano da najmanje odgovara građanima i odnosi se na njih. Dom zdravlja u Bužimu jedna je od rijetkih zdravstvenih ustanova na području kantona koja nije opterećena problemima, posebno financijske prirode. Uglavnom one kadrovske i vezane za prostor rješavaju se u hodu. Zahvaljujući takvom radu i odnosu uspjeli su iz vlastitih sredstava nabaviti vozila za potrebe kućnog, ali i liječenje van kantona, te opremu za ultrazvučnu dijagnostiku. Druga srednja škola u Velikoj Kladuši obilježila je 17 godina uspješnog rada. Škola radi u savremenim uvjetima, nastavni proces se izvodi po EUVET programu koji je certificiran od Evropske unije. Trenutno školu pohađa 680 učenika koji izučavaju za proizvodna i radna zanimanja, a tokom proteklih 17 godina završilo ju je blizu 4000 učenika. Postoji velika potreba za izražavanjem osoba koje nemaju mogućnost čuti zvukove prirode ili galamu iz svoje okoline. Međutim, sve to naslute radom, zanosom i tako nadilaze tišinu. Tomo Cindrić iz Velikokladuškog prigradskog naselja Šiljkovača majstorskim umijećem nadomješta svijet bez sluha. I ne bi ništa bilo neobično u ovoj radnji za servisiranje bicikala da nije sve što je od alata do pomagala u njoj napravio samouki majstor Tomo Cindrić i da nije posebnog načina sporazumijevanja između majstora i onih koji traže popravak. On je rođen takav i on je išao u školu Banja Luka i tamo je izvršio molersku školu, ali pošto je on gluhonijem. I onak, ne znamo, više nismo znali više šta bi, nego tako kako je, on je sebi sam ostvario kao samovuk da dela bicikla. Ljubav prema biciklima i uopće tehnici opredijelila ga je u ovom zanatu kojeg je naučio sam. I nema bicikla, niti kvara na njemu kojeg Tomo ne može otkloniti. Iako ne čuje i ne može govoriti, tu je istančani osjećaj za svaki problem koji može nastati na biciklu, ali motoru, čak i nekim drugim uređajima. Sve je napravio sam. I strojeve i sve te za ravnanje točkova, žica, sve to radi on sam. Kod majstor Tome nema dođi sutra. Sve se odmah otklanja i bez čekanja. Svaki popravljeni bicikl prvo sam proba, pa tek onda daje garanciju za rad. U slučaju eventualnih nesporazuma sa mušterijama u pomoć pristižu braća, s kojima i živi i koji se s njim odlično sporazumijevaju. Ima ovi koji dođe, onako on njima piše šta treba raditi. I onda ko oni njemu nastave papir da primjeno treba biciklu ravnati servis ili nešto, onda ko on to sve odrađiva i vidi šta treba popisano.
Tomu nam je uspio objasniti da sanja o servisiranju profesionalnih dvotočkaša o gledanju biciklističkih utrka i na svoj način nada se da bi neko od njih mogao barem zalutati u malu šiljkovaču skrivenu odmah iza gradskog središta Velike Kladuše. Radovao bi se tome baš kao što se radovao i našoj posjeti. U prošloj emisiji počeli smo govoriti o znakovnom jeziku i potrebi njegovog učenja, jer on spaja čujuće i gluhe osobe. To je trodimenzionalni jezik, vrlo zanimljiv, jedinstven i lijep način izražavanja. Lagan je za učiti, inače u komunikaciji sa gluhim osobama prevladava strah od neuspješne komunikacije. Ukoliko želimo ostvariti obostranu, uspješnu komunikaciju, potrebno se pridržavati nekoliko pravila. Prvo, lični kontakt sa osobom kojom želimo razgovarati. Lični kontakt s gluhom osobom najbolji je za stvaranje dobre atmosfere i dobrih međusobnih odnosa. Nastojte uvijek sami ostvariti kontakt sa gluhom osobom na način na koji vam se u određenom trenutku čini najprihvatljivijim, govorom, pisanjem, pokazivanjem, znakovnom komunikacijom. Ne pričajte dok imate neki predmet u ustima, to smeta čitanju s lica i usta. Ruke držite dalje od usta, to omogućava bolje čitanje s lica i usana. Ne stojte leđima okrenuti izvoru svjetlosti, nastojte zauzeti položaj u kome je vaše lice najbolje osvjetljeno. Ne pričajte pored gluhe, nagluhe osobe, to jest u pravcu zida ili drugih ljudi, ostvarujte kontakt očima. Ne upotrebljavajte znakovni jezik ukoliko niste sigurni da ga gluha osoba upotrebljava. Ako vas gluha, nagluha osoba nije razumjela, pojednostavite, skratite cijelu rečenicu u jednu riječ. Ako vi niste razumjeli, ne pravite se da jeste. Nemojte vikati jer vas i onako ne mogu čuti. Priđi i dodirni osobu po ramenu tako da zna da si tu. Prilazi sprijeda da te lakše uoči. Obavijesti kada odlaziš. Nemoj samo stajati i šutjeti kada si u društvu gluhe, nagluhe osobe. Gledaj u osobu dok joj govoriš, pritom nemoj saginjati glavu i pokrivati usta. Ako i ti znaš znakovni jezik, razgovaraj sa mnom. Ako ne znaš, nauči ga. Kako svoj svijet pretvara u stvarnost, kako umjetničkim znakovima i zanosom nadilazi tišinu i tamu i kada nemoguće u jednom trenutku postane moguće. Tajnu nam otkriva djevojka iz Bosanske Krupe. Obiteljska kuća Šefike Edhema Ramića u Jezerskom prava je mala galerija. Slike i skulpture dijele su njihove najstarije kćerke Nermine koje se doimaju nevjerovatnim zbog činjenice da joj je postotak vida minimalan. Snažne osjećaje osjetila duše, iako bez vizualne komunikacije, uspjeva prenijeti na slikarsko platno. Sad vidi 2%, samo na jedno oko vidi. I pomoću lupe crta povećava joj. Tako sa drvenim bojama radi, jer jednostavnije je nego sa vodenim bojama. Neiscrpnom energijom i s pomoć roditelja Nermina je, jer ni teoretski nisu postojale pretpostavke da je vidjela bilo kakvu sliku, ovladala tajnama ove umjetnosti. Zanimljivo, inspiraciju nalazi u snovima i u svemiru, što ju je potaklo na slikanje. A snovi su joj, kaže, često teški i tek kada ih prenese na sliku, težina nestaje. Obično je fantazija tako, svemir, naučna fantastika. Zašto? Pa to nije baš svakidašnje, recimo tako. Jednostavno neobično je, zato to volim crtati. Nevjericu u svome radu otklonila je na izložbi u Zagrebu kada je posjetiocima demonstrirala svoj rad. Kako sjećam, to sam od plastelina pravila figurice i onda Bonka su intervju radili sa mnom, ja sam pravila istovremeno neku figuricu. Među slikama izdvaja kuću i galaksije i snova, te portrete oca i majke koje je prilikom rada doticala po licu. Boje raspoznaje dodirom i po toploti, kako kaže, a željela bi više izlagati i putovati, čak i u Saharu otići. Otud i toliko zadovoljstvo u obitelji. To je posebno zadovoljstvo, jer kad se desi da dijete sa posebnim potrebama
može napraviti takvu lijepu stvar, šta ima ljepše od toga? I šta ima za roditelja veće od toga? Nema ništa. I nakon svega priznanje da je nemoguće ipak moguće, ali sve veći interes za rad i djela ove umjetnice. Pišite nam, javite nam se, predlažite kako bi sadržajno obogatili naše druženje. Ponovo smo zajedno za 7 dana u isto vrijeme. Do gledanja.